Nekoliko dana uoči sahrane legende narodne muzike Halida Bešlića, koja je zakazana za 13. oktobar, posjetili smo Sarajevsko groblje Bare, gdje će biti njegovo vječno počivalište. Dan je bio tmuran sa blagim povjetarcem koji je nosio miris zemlje i svježe pokošene trave. Groblje je bilo gotovo pusto, osim ponekog prolaznika koji je tiho obilazio grobove. Na mjestu gdje će uskoro biti sahranjen Halid, radnici su uređivali prostor, postavljali granitne ploče i pripremali sve za dan kada će se okupiti porodica, prijatelji i brojni obožavaoci. Dok smo stajali u tišini, činilo se kao da čitajevo Sarajevo diše sporije. Teško je zapovjerovati da će uskoro i Halidovo ime stajati među onima koji su zauvijek obilježili grad i njegovu dušu. Došli smo prije sahrane da u miru obiđemo mjesto i odamo poštovanje. Halid je bio dio našeg života, uz njegove pjesme su prolazile godine, rekla je jedna Sarajka koju smo zatekli na groblju. Na barama u tišini i miru sve je spremno da Sarajevo isprati svog pjevača posljednjim aplauzom.